Hvaljen Isuse Marija, Bog vas pozdravio, čuvao, blagosivio, pratio kroz život. Završilo je vrijeme da službeni Vatikan svoj prljavi nos briše s nama časnim Franjevcima, jer Bog ih je stavio na brisani prostor, sada u župi Crnač. O čemu se radi? Oni su sami sebe stavili sada u položaj na čistac. Župa Crnač s njima surađuje, s njima se dogovara, nema nas tamo i sada rješavanje slučaja te župe ne ovisi više o nama, pa da bi netko mogao nas kriviti za sve. Vrijeme je da tu ljagu koju su bacali na nas sada jednostavno skinu s nas i svi pratimo i gledamo kako će reagirati. O čemu se radi? Evo ne znam, polako vidite da ne čitam, nego da iskreno iz srca govorim. Uvijek je bilo kako smo mi krivci za sve. Mi smo krivci za svu stoljetnu povijest što postoji i nama nije problem tu krivnju uzeti na naša pleća i ramena. Ali sada nitko nije upetljan, uključen u tu župu osim službenog Vatikana. Preko svog službenog predstavnika Šiptara iz Mostara, preko ovih njegovih podanika iz Franjevačke provincije, trenutno uprave na samostanu Široki Brijeg, i sada o njima ovisi kako će riješiti i što će učiniti. Ne mogu više to nama prišiti kao da smo mi u to upetljeni. Mi smo, evo, skroz sada izvan igre, dao Bog da se tako dogodilo, da je s nas taj teret skinut, tako da nam više ne mogu na pleća stavljati ono što nije naše, ili onako kako rekoh, da svoje prljave nosove brišu našom čašću. Oni su tili u potaji da odrade ono što su odradili, da se ne zna za ono što se dogodilo sa sprovodom našega fra Leonarda Hrkača. Samim tim što smo mi u javnost iznijeli one dokumente i javno iznijeli koji je dogovor bio, njima je to zasmetalo. Jer zašto bi im smetalo što Isus kaže ako ispravno čine, zašto bi oni to skrivali, kako se ne bi sa tim podičili? E zašto? Jer kad se sazna istina i na površinu ispliva, onda to postaje njihova sramota, njihovo nečasno djelovanje. A kada se u potaji čini, onda uvijek mogu prišivati drugima časnima da su oni krivci za to. I kako rekoh, Bogu hvala, skinut je s nas teret. Sad su sve oči uprte u slučaj župe Crnač. Kako će se rješavati? I mnogi pitaju šta će biti. Ne znam. Vatikan ima odriješene ruke, odriješenu slobodu, surađuje sa župljanima, u dogovoru je s njima. Sad ne mogu prišiti nikome drugome osim sebi i svome vladanju i svome ponašanju i svojim potezima. Šta god urade, dobro uradili. Ja im želim sreću i jednima i drugima. Ali koliko sam sretan i presretan da više neće moći svoj prljavi nos brisat mojom čašću i čašću moje subraće. Sad je sve u njihovim rukama. I najveća budala sada vidi da smo mi van svega toga. Dakle, imaju župu, imaju vlast, imaju moć, imaju suradnju sa župljanima, nema nikakvog svećenika s naše strane koji bi se sada petljao u njihov nečasni posao. Sve je to sada u njihovim rukama. I baš zanimljivo gledat tu sapunicu ili predstavu ili, ajmo reći,
i povijesno događanje koje evo stoji pred nama. Ljudi će umirat, vidit ćemo ko će sprovode vodit, treba mi se gore govorit, vidit ćemo kako će to riješit, vidit ćemo hoće li uvest svoga župnika popa u tu Franjevačku župu, ili će Franjevci nastavit obavljati posao za svako svoje djelovanje dobivajući jurisdikciju ovlast iz Mostara od ovoga Šiptara. Kako rekoh, puno pitanja, puno odgovora, ali jedan odgovor je budućnost će ga pokazati istinit i pravi. Mi samo možemo ponoviti da je nečasno kada čovjek nešto radi i želi sakriti to, da niko ne dozna to šta je on planirao i te dogovore. Ono što se u tajnosti dogovara i radi nikada nije časno i pošteno. E sad, to će li iz toga nečasnoga izići neko pošteno i časno rješenje, mi želimo da iziđe i dajemo podršku tome. Ali više Vatika ne može kriviti ni provinciju, ni Franjevce, ni nas čak koji su njima na zubu. Jedino osada mogu kriviti sebe. Kako rekoh, sami su preuzeli teret crnačke župe. Kako god urade, kako god urade, kakav god potez bio, kako god reagiranje bilo, kako se god situacija dalje odvijala, to samo mogu sebi ili u pohvalu i hvalospjeve pripisat, ili ako ne bude negativno, isto ne mogu nikome drugo više prišit. Svoj prljavi nos neće više brisat s našom čašću. Sad su na čistom prostoru. Sada sami odlučuju. Sad su baš razriješenih ruku. Nikakve smetnje, nikakve zapreke. Tada bi oni volili imat nekakve na koje će svoje nečasno uvijek lipit i pribacivat kao da su drugi krivci. Sad im više nitko ne može biti krivac. Sve je u njihovim rukama. I kako Bog lipo to uradi i isplanira, da sada svi možemo na ovome slučaju pratiti i gledati što je u stvarnosti hercegovački slučaj i što je u stvarnosti u tom hercegovačkom slučaju istina, a što su podmukle rabote i što je podmuklost, prijevara i laž. Jer sad na brisanom prostoru ništa više neće ostati skriveno. Zato više nego vi, ja očekujem i iščekujem da vidim šta će biti, kako će se dalje događati. Kako je to lijepo, biti opušten, od tebi ništa ne ovisi, samo možeš gledat, osmacat i čekat šta će se dogoditi. Bog sve nek vas blagoslovi, neka vas čuva. Neka vas čuva blagosilje i na svjetlo dovodi, želim vam ko što je i sebi. A mene drži u svom svjetlu, hvala mu i čast velika. Njegovo djelovanje i njegovu zaštitu svakodnevno osjećam. Bio vam gospodin blizu ko što je blizu meni. To vam želim. Premda neki misle možda drugačije, ali budite sretni, bude li vam blizu ko što je meni blizu moj gospodin. Koji neka vas blagoslovi, čuva, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu vjekove. Slava mu. Veleban je u djelima svojim, hvalit ću ga slaviti i njegova velebna djela propovijedati. Ne bojimo se oni koji žele u tajnosti djelovati i da se ne sazna za njihovo djelovanje. Sve na vidjelo što Isus veli, što je u tami, iznesite i iznosit ćemo.